Pozdrav i dobrodošli u našu današnju epizodu FitPointa u kojoj ćemo pobliže pregledati stres. Vjerojatno ste doživjeli taj osjećaj neposredno prije ispita kada vam se želudac stisnuo, puno ste se više znojili, broj otkucaja srca dramatično se ubrzao i osjetili ste stres u punoj snazi. U tome nema ništa loše jer u takvim situacijama stres vam može pomoći da poboljšate svoju učinkovitost. Međutim, stvari postaju problematične kada stres postane uobičajen dio vašeg svakodnevnog života i počne vam smetati. Dakle, pogledajmo što se događa s našim tijelima kada doživimo stres i kako možemo sami smanjiti njegovu razinu. Počnemo s pobližnim pregledom na sam tijek stresne reakcije. Na njenom početku stoji okidač koji nazivamo stresorom. Prema našem razumijevanju to može biti, na primjer, bol, loše sjećanje, događaj ili bilo što zbog čega se osjećamo nelagodno. Naš behavioralni inhibicijski centar u suradnji s bankom sjećanja procijeniti koliko je točno opasan određeni stresor. Ako smatra da je stresor prijetnja, pokreće fazu uzbune reakcije na stres. Noradrenalin tada aktivira simpatički dio autoimunog živčanog sustava koji djeluje na moždinu nadbubrežne žlijezde. Nakon toga počinje otpuštati adrenalin i noradrenalin u krvotok. A zbog činjenice da stanice u našem tijelu imaju receptore na koje djeluju adrenalin i noradrenalin, počinjemo osjećati poznate simptome stresa. Oni uključuju, na primjer, povišen krvni tlak, ubrzan rad srca, ubrzano disanje, znojenje, trnce ili proširene zjenice. Ali često su prisutni i razdražljivost, umor, glavobolje, poremećena koncentracija, probavni problemi, nervoza i mnogi drugi. Povrh toga, kad doživimo stres, naše tijelo počinje proizvoditi kortizol, koji je također poznat kao hormon stresa. Njegov kratkoročni učinak često je koristan za nas, ali može biti opasan dugoročno. Najveći rizik u tom pogledu povezan je s kroničnim stresom. To može uzrokovati nastanak raznih bolesti, ali i patoloških promjena u tijelu koje mogu završiti smrću. Sada kada znamo kakav nered može uzrokovati stres u tijelu, pogledajmo nekoliko načina koji nam mogu pomoći da smanjimo njegovu razinu. Možda vas neće iznenaditi da je prva stvar koju preporučujemo sport. Ako se redovno krećete, sigurno vam je poznat osjećaj euforije koji dolazi nakon što završite. Za to je zaslužan endorfin, poznati kao hormon sreće, koji naknadno osigurava dobro raspoloženje i svi vaši problemi odmah izgledaju malo lakši za upravljanje. Ali ne morate nužno ići u teretanu pod svaku cijenu kako biste smanjili razinu stresa. Važno je samo da vas ta aktivnost zabavi i usreći. Na kraju dana nije važno hoćete li odraditi sat vremena treninga snage, trčanja, joge ili odbojke s prijateljima. Svaka aktivnost utjecat će na smanjenje razine stresa. I ne mora biti samo sportska. Ako ste više kreativna duša, onda se posvetite stvarima koje će vam pomoći u razvoju na tom području. Uživate li u pjevanju? Pjevajte. Volite li neku kreativnu aktivnost poput crtanja, lijepljenja, izrezivanja ili drugih oblika stvaranja? Onda učinite upravo to. Ako uđete u pravo raspoloženje, prestat ćete doživljavati okolni svijet i zaboraviti na stres, makar samo na kratko. Još jedan način na koji možete smanjiti stres je da podijelite svoje osjećaje. Znate kako se kaže, zajednička tuga je prepolovljena tuga. U slučaju stresa vrijedi isto. Ako ne želite povjeriti svoje negativne osjećaje drugim ljudima, pokušajte voditi dnevnik u koji ćete zapisivati svoja raspoloženja, misli, brige i sl. Zabilježite dane kada se osjećate loše, kao i dane kada se osjećate sjajno. Zatim, kad osjetite da vam život izmiče kontroli i da vam se sve ruši pod nogama, prelistajte svoj dnevnik. Vidjet ćete da to nije prvi put da se tako osjećate, a na kraju je uvijek sve ispalo baš lijepo i odmah su uslijedili dobri dani. To vam može pomoći da ne vidite svijet samo crno i da budete zahvalni na svemu što imate. Još jedan sjajan način za smanjenje stresa slušanje je glazbe. Jeste li znali da postoje čak melodije za koje je znanstveno dokazano da smanjuju stres? Primjerice, opuštajuća glazba može biti od velike pomoći i smanjiti broj otkucaja srca i krvni tlak, što dovodi do cjelokupne smirenosti. Međutim, ako su divlji ritmovi više po vašem ukusu, pokušajte slušati svoju omiljenu glazbu u slušalicama i dobro se zabavite. Kombinirajte to s pjevanjem, plesanjem, vježbanjem ili čime god želite. Tako ćete barem nakratko zaboraviti na stres i imati vremena sabrati svoje misli. Ako vam je stres dugoročan problem, pokušajte se usredotočiti na ljude s kojima provodite vrijeme. Izlazite li na kavu s prijateljicom za koju znate da će većinu vremena provesti žaleći se kako je sve loše na svijetu? To vjerojatno nije prava osoba za druženje kada ste pod stresom i niste dobro. Usredotočite se na prijatelje ili bliske ljude koji su spremni slušati vas, a možda i pružiti vam podršku. Znanstveno je dokazano da kad žene provode vrijeme sa svojim prijateljicama ili obitelji, antistresni hormon oksitocin oslobađa se u njihov krvotok.
A s druge strane, društvena izolacija negativno utječe na njihovu mentalnu dobrobit. Stoga pokušajte odvojiti vrijeme za svoje najmilije, čak i ako ste pod stresom i osjećate da nemate viška vremena. Vidjet ćete da će vam ti trenuci dati perspektivu i da ćete se kasnije bolje nositi sa svime. Štoviše, čak i intimni trenuci provedeni s partnerom utječu na smanjenje stresa. Ako ste preopterećeni poslom i provodite noći naporno radeći, možete sebi pogoršati stvari. Čak i ako ste pod stresom, pokušajte nakratko usporiti i provesti kvalitetno vrijeme sa svojom boljom polovicom. Vidjet ćete da će to imati pozitivan učinak na razinu stresa koji osjećate, ali i na vaš odnos. Inače, budući da smo već spomenuli planiranje, i ono je odličan način za smanjenje razine stresa. Naučite odrediti prioritete i bolje rasporedite svoje vrijeme. Ne izbjegavajte neugodne zadatke, to bi vas moglo dodatno izložiti stresu. Ako je pred vama težak projekt, podijelite ga na nekoliko manjih dijelova. Tako će vam biti lakše postići ih. Pokušajte također izbjeći odgađanje zadataka takozvano 5 do 12 kako ne biste bili još više pod stresom zbog nedostatka vremena. Postoje brojni načini za poboljšanje upravljanja vremenom. Pokušajte razmisliti o sebi kako biste vidjeli što vam najbolje odgovara i funkcionira za vas. Kada naučite upravljati vremenom, produktivnost će vam porasti na svim područjima, a također ćete smanjiti razinu stresa. Tehnika svjesnosti također može pomoći u smanjenju razine stresa. Niste čuli za nju? To je tehnika kojom se osoba uči biti svjesna sadašnjeg trenutka. Pokušajmo zajedno. Pronađite udoban položaj i usredotočite se na svoje disanje. Pokušajte ne razmišljati o ničemu. Ako vam navale neke misli, ostanite samo u ulozi nepristranog promatrača i pokušajte ih odgurnuti u stražnji dio uma. Ponovo fokusiranje na disanje može pomoći. Ako savladate tu tehniku, moći ćete bolje percipirati sadašnji trenutak i raditi na svojim mislima. Učenje upravljanja stresom zahtjeva stalan rad, ali postepeno će donijeti pozitivne rezultate. Nažalost, do sada nije izmišljena nikakva čudotvorna pilula nakon koje bi cijeli svijet odjednom postao ružičast. Međutim, unatoč tome, postoje određeni dodaci prehrani za koje je dokazano da imaju sposobnost pridonijeti smanjenju razine stresa. Primjerice, adaptogeni kao što su ashwagandha ili rhodiola rosea, također poznat kao zlatni korijen, mogu biti od pomoći. Prema znanstvenim istraživanjima, ti sastojci mogu pomoći da se bolje nosite s fizičkim i psihičkim opterećenjem, umorom i stresom. Također biste se trebali usredotočiti na dovoljan unos vitamina B. Oni mogu utjecati na povećanje vaše kognitivne izvedbe i smanjenje stresa povezanog s poslom. Neki vitamini B mogu čak pomoći u smanjenju depresivnih stanja. Slično tome, L-teanin, aminokiselina koja je povezana sa sposobnošću smanjenja stresa i poticanja cjelokupne smirenosti bez uspavljivanja, također može imati pozitivan učinak. Međutim, kad govorimo o aminokiselinama, ne smijemo zaboraviti na glicin, koji prema znanstvenicima također može povećati otpornost tijela na stres. Povrh toga, magnezij, čiji se unos posljednjih godina općenito smatra problematičnim, može biti također koristan. Prema podacima brojnih istraživanja može utjecati na smanjenje blage do umjerene tjeskobe ili stresa, a uz to pridonijeti i pravilnom funkcioniranju psihe. Kao što vidite, postoji puno načina kako sami možete smanjiti razinu dugotrajnog stresa. Općenito, može biti od velike pomoći ako uključite u svoj dnevni raspored neke od svojih omiljenih aktivnosti ili se više usredotočite na vježbanje disanja i druge opuštajuće aktivnosti. Sauna, masaža, hidromasažna kada, joga, uranjanje u hladnu vodu ili metoda Wim Hofa također mogu biti učinkovit način za smanjenje stresa. Pozitivan učinak neke od tih tehnika može se osjetiti odmah, dok za druge može biti potrebno više vremena. Međutim, ako im date priliku, vidjet ćete da će se kvaliteta vašeg života poboljšati u svakom pogledu. A što je s vama i stresom? Borite li se s njim ili ga uspješno izbjegavate? Podijelite s nama svoje iskustvo o tome kako smanjiti stres u komentarima ispod, a ja se radujem ponovnom viđenju u sljedećoj epizodi Fit Pointa. Doviđenja!